Evo, nalazimo se u Zagrebu na digitalnom inovacijskom inkubatoru u organizaciji Instituta za inovacije Europske unije i evo ovoga puta, po treći puta, naš fakultet sa svojim studentskim timovima sudjeluje u finalu. Evo, ja sam kao profesor imala čast sudjelovati i u ulozi žirija i to već treću godinu za redom. Pohvalila bi ovaj projekt i mislim da je ovo zaista prilika da se naši studenti iz Hrvatske ove godine i šire, jer je natječaj bio međunarodni, uključe i isprobaju na koji način mogu svoje ideje pretočiti u nekakve konkretne projekte i onda na ovoj međunarodnoj razini istestirati koliko su dobri. Naravno, veseli nas što smo i svake godine od tri koliko smo sudjelovali imali predstavnike naših timova ovdje u velikom finalu. Ovim putem htjela bi čestitati studentima na osvojenom prvom i drugom mjestu. Htjela bi se također osvrnuti na protekle tri godine. Iz godine u godinu imamo sve bolje i bolje rezultate i nadam se da ćemo imati prilike sljedeće godine isto sudjelovati u natjecanju.